Marija je majka Božja, ona nije boginja, već ljudsko biće, samo se Boga smije obožavati. Stoga mi Mariju ne obožavamo, već je štujemo. Štujemo je, jer ju je Bog izabrao za potpuno jedinstvenu ulogu. Ona je majka Božijeg sina. Kada je bila trudna i nosila Isusa, Marija je rekla: Oca će me, evo svi naraštaji, zvati blaženom. Pobožnost prema Mariji temelji se na Svetom pismu. Molitva Mariji, koja se najčešće koristi, temelji se na biblijskim stihovima. Arkanđeo Gabriel rekao je Mariji: Zdravo milosti puna, Gospodin s tobom. I Marijina rođakinja Elizabeta rekla je: Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovin plod utrobe tvoje. Elizabeta je također Mariju nazvala majkom Gospodina mojega. Pojam Gospodin također se koristi za Boga. Isus je Bog, Marija majka Božja. To ne čini Mariju božcom. Ona je oduvijek bila sasvim ljudsko biće. Budući da je Marija majka Božja, možemo je častiti kao što je to učinila i Elizabeta. Od samog početka crkva je njegovala pobožnost prema Mariji i tražila od nje da moli za nas. U drugom stoljeću sveti Irinej ju je nazvao našom zagovornicom. Nazvao ju je također i drugom Evom, jer je Isus došao kao drugi Adam, kako bi oslobodio čovječanstvo od posljedica pada. Marijanska molitva iz 3. stoljeća pokazuje nam da su se kršćani već tada s velikim žarom molili Mariji. Pod odbranu se tvoju utječemo, sveta Bogorodice. Ne odbi nam molbe u potrebama našim, nego nas od svih pogibelj uvijek oslobodi. Djevice slavna i blagoslovljena. Mnogi su dani posvećeni Mariji. Razmotrimo neke od njih kako bismo ih bolje razumjeli. Bezgresno začeće. Toga dana se u iščekivanju otkupljenja slavi Marijino začeće bez istočnog grijeha. Navještenje 9 mjeseci prije Božića. Crkva slavi anđelovo navještenje Mariji da će roditi spasitelja. Sveta Bogorodica Marija. Tom prigodom slavimo Mariju kao majku Božju na 8. dan Božića, kada je djetešće Isus obrezano prema Mojsijevu zakonu. Uznesenje blažene djevice Marije. Na taj dan slavimo što je Marija, koja nikad nije sagriješila dušom i tijelom, na nebu uznesena, nakon što je završen njezin zemaljski život. Isus nam je dao Mariju kao našu majku, stoga joj se možemo moliti i tražiti da nas zagovara kod svog sina Isusa.